Dobar dan, poštovani slušatelji, u vašoj emisiji o zaštiti potrošača. S nama je danas gospođa Marija Duljković, savjetnica za bankarstvo i financije i sudska vještakinja upravo za to područje. Dobro nam došli. Dobro jutro vama i slušateljima. Danas je Sveti Nikola, mi razgovaramo o ovim teškim temama zaštite potrošača, ali evo, takav je život i takva je situacija u ovom trenutku. Radi se o našem primjeru s kojim obično započinjemo emisiju. Radi se dakle o današnjoj temi ovrhe nad novčanim sredstvima građana. Mi smo rekli, vjerovali ili ne, gospodin iz Ilače dobio je rješenje o plaćanju u iznosu od 996 kuna na dug od 44 kune. To je zaista nevjerojatan podatak, ali gospođa Marija se ne čudi tome. Ne čudim se, jer to je praksa. Pazite, usput rečeno trebamo naglasiti da je gospodin račun platio, da je slučajno došlo vjerojatno do pogreške, da su poslali ovrhu na nešto što je već plaćeno. Ali suština očito ovog razgovora i ove emisije danas je da li su dozvoljene tako visoke odvjetničke i javnobilježničke naknade na tako minimalne iznose. Jesu. One su, nažalost, po zakonu. Da li su one opravdane u tako visokom iznosu? E, to zaista je druga adresa koja bi morala o tome voditi računa, da na tako niske iznose ipak bude razlika u naknadama, bilo javnobilježničkim, bilo odvjetničkim, jer ovdje su zapravo ovi troškovi s tog temelja. Koja je to adresa koja bi trebala voditi računa o tome? Evo, moram reći prije odgovora na pitanje gospođe Duljković da nas možete pratiti i na Facebook stranici HR2, da je gospodin Velimir već i komentirao našu današnju temu. On smatra da su u stvari zakoni loši i da ih kao takve ne bi trebali podržati, nego bi se trebalo protiv toga dići glas. Mi nekako dižemo glas, evo, protiv toga jednog dijela, naime račune treba plaćati, to svi znamo. Ali ovako velike javnobilježničke naknade, to nam se čini kao lihvarstvo. A vama, gospođo Duljković? Pa, znate, kad gledate i slušate drugu stranu, ona će uvijek imati opravdanje zbog čega je i zašto tolika naknada, bilo javnobilježnička, bilo da je po odvjetničkoj tarifi. Međutim, zakonodavac je sigurno onaj tu koga svi trebamo, koji to može prosuditi, ocijeniti i donijeti odluku i na koncu mora. Ono što je neprihvatljivo, bar po mom sudu, ne moram biti u pravu, da su odvjetnička komora i javnobilježnička komora same sebi donesile tarife za usluge koje su obavljane. Dakle, to nema veze sa zakonom. Pa zapravo, oprostite, malo je i čudno u našem načinu odlučivanja i kod regulatora. Sad je to promjenjeno. Pa ipak odvjetnička tarifa mora ići na suglasnost nadležnog ministarstva kao regulatora, to je naše ministarstvo pravosuđa, i koliko i kako se odlučuje i koji je postupak procjene njihovog prijedloga odvjetničke tarife, to je sada stvar ipak i odluke ministarstva pravosuđa. Dakle, to je ta adresa na koju bi se trebali u ovom slučaju obratiti ti potrošači, da bi pokušali izboriti ipak evo smanjenje tih naknada, barem za ove minimalne iznose duga. Pa sigurno da treba pritisak vršiti, ne samo kroz institucije sustava, jasno, ali u našem društvu i postoje udruge za zaštitu potrošača koje mogu artikulirati sve te probleme koji u praksi očito zagorčavaju život potrošačima kao onoj slabijoj kariki u tom procesu. Evo, možda smo zaboravili reći našem slušatelju koji nam je poslao ovaj primjer, da se treba svakako, s obzirom da je gospodin u pravu, odnosno da ima osnove za žalbu, treba u roku od 8 dana odmah reagirati kada dobije ovaj prijedlog ovršne isprave i žaliti se. To je rok, naime, dosta kratak rok. Rok je jako kratak, jer je bilo dosta zlouporaba i sa strane ovršenika. Ako se došao prijedlog ovrhe i rješenje o ovrsi, zaista je tu rok jako
jako, jako bitan da se stavi prigovor ovršenika ukoliko smatra da je ovrha po njegovom mišljenju nije opravdana. Ovdje zaista postoji čak i dokument da nije opravdana. Ali neovisno, potrošač može staviti prigovor ako mu nisu uopće poznati svi, sve te terećenja koja je vjerovnik dao. Doduše, evo ovdje još jedno pitanje našeg slušatelja, a onda ćemo uključiti i vas, poštovani slušatelji, na 611-5522. Gospodin kaže da je dobio ovršni prijedlog za dug za koji nisam niti znao. To je moguće s obzirom da više davatelji usluga nisu u obvezi slati opomene. Ma pazite, i kad su slali opomene, događalo se jednako to, samo što su te opomene bilo po meni stjecanje dobiti bez osnove. Jer po zakonu o obveznim odnosima i onom starom i onom novom od 2005. Nije vjerovnik dužan slati opomene. Ako on to želi poslati i dobro je da pošalje, ne bi trebao naplaćivati, još više stavljati tereta na vjerovnika. Ali u ovom slučaju ovdje često su sada svi vjerovnici za male iznose idu sa prijedlozima za ovrhu, tako da to ne zna, ne postoji dug. Tu je eto ovaj institut prigovora jako bitan da bi se u međuvremenu sa vjerovnikom vidjelo ili ovrhovoditeljem vidjelo da li ima osnova ili nema osnova ovrha.